bilo je ugodno voziti se vlakom, očito je to jedno dobro prevozno sredstvo, bilo je puno mladih ljudi, puno ljudi koji ovdje žive i koji koriste vlak. Međutim, bilo je nešto kašnjenja. Bilo je kašnjenja jer fali i nedostaje drugi kolosijek, nedostaje možda i kvalitetnih vlakova i infrastrukture, ali toga će vjerujem biti isto tako. Dugo se ovdje baja o toj brzoj cesti i nikako da se ona riješi. Brza cesta, prometno povezivanje ne samo sa Zagrebom nego i unutar ovdje županije ili sutra regije, je iznimno bitno za razvoj ovog kraja.